Na svjetskom prvenstvu u jedrenju u australskom Fremantlu u vrlo teškim uvjetima slabog vjetra počele danas natjecanje za Petru Klibu, Tajanu Ganić i Geu Barbić. U dva meča bolje su bile posade Amerikanke Tuloh i Francuskinje Leroy. Regatno polje dvobojskog jedrenja smješteno je neposredno uz obalu u vrlo prometnoj luci, tako da su posade u kombinaciji sa slabim vjetrom zaista imale težak posao. Vidjeli smo jučer kad smo gledali grupu A koja je imala čak i konstantni uvjet od nas koji su nam se već onda činili prava lutrija i znali smo da će biti teško, međutim danas je neka ciklona tu bila blizu i poremetila sve, znači nije bilo nikakvog stabilnog vjetra. Uz to prolaženje brodova, pauzi od sat vremena i kurenat ono, koji je danas imao veliku, veliku ulogu. Mogu samo reći da su nam mečevi trajali 30 minuta, što je za meč race i duplo nego normalno. Šime Fantala, Igor Marenić u dvojcu, Ivan Kljaković-Gašpić u teškom samcu, Tina Mihelić u ženskom samcu. Sutra jedre prva dva plova. Mihelić, koji je mučila viroza, danas se osjeća puno bolje i valja se nadati da bolest nije ostavila traga. Gledali smo malo prognozu sljedećih dana, nije baš neka bajna kao što smo očekivali. Ne zovu prejaki vjetar, mislim da će biti svašta na polju. Pogotovo neočekivani smjer, znači taj skopna koji je ovako dosta promjenjiv. Ali šta god da bude, mi smo spremni i eto, nadamo se najbolje. Slab vjetar će prema najavama podržati i sutra.